Branko Novak, uhićeni ste zbog ubojstva Marija Krpa. Vidjela si kako Ranko povlači akidač, jel' tako? Zašto neki? Poslije svakog zločina slijede i kazna. Ja znam da Ranko nije kriv za sva ona ubojstva za koje je optužen. Ti si ubila Asju. Ni krv nevinih. Sam ću dovršiti posao. Neće utažiti žeđ pravih krivaca. Čista ljubav. Od ponedjeljka do petka u 20:15 na Novoj TV.